Predsjedništvo Hrvatske demokratske zajednice 1990 jučer je u Domaljevcu održalo svoju 23. sjednicu na kojoj su decidno analizirani konačni rezultati sa svih razina ostvareni na općim izborima 2014. Opći zaključak je kako je Hrvatska demokratska zajednica 1990 ostvarila svoj najbolji stranački rezultat, te time postala samostalna i parlamentarna stranka na svim razinama. Poštivat ćemo svaki glas i odgovorno se odnositi prema povjerenju koje nam je ukazano, kazao je predsjednik HDZ-a 1990 Martin Raguž, pritom naglasivši kako će HDZ 1990 podržavati sve pozitivne procese u Bosni i Hercegovini, bez obzira na poziciju iz koje bude nastupala. Iako smo dosad postigli najbolji rezultat kao stranka, mi po svaku cijenu nećemo žuriti u vlast, ali sigurno tamo gdje postoje pretpostavke kao u Posavini, spremni smo preuzeti odgovornost za uspostavu vlasti, a i u ovom europskom konceptu Europske pučke stranke, a evo izjava je jučer došla iz Brisela od predsjednika Europske pučke stranke, da poziva članice, potpisnice deklaracije, to je 5 stranaka među kojima i HDZ 1990, da uđu u dijalog o uspostave vlasti na europskim vrijednostima, važnim za Bosnu i Hercegovinu. HDZ 1990 u tome je spreman preuzeti dio odgovornosti. Kada je u pitanju uspostava vlasti u Posavskoj županiji, predsjednik županijskog odbora HDZ-a 1990 Pejo Damjanović kazao je: Mi smo već imali razgovore sa svim strankama i stranke, sve one koje su zainteresirane da se okupe oko našeg programa, oko naše platforme, oko našeg načina vođenja u županiji Posavskoj. Hrvatska demokratska zajednica 1990 je spremna sudjelovati u vlasti zasnovanu isključivo na programskim načelima. Zaključak je sa ove sjednice predsjedništva HDZ-a 1990.